Evo nas na Pranang plaži. Malo dalje tamo gdje sam ja. Dakle, skupno nas u Vortu, da sam izgled 4 otoka. Do njega ne mogu doći bez čamca ili kompleta. Ne mogu se preko kopna ukratko jer su ove stijene ogromne. Minuta, tako da neću dugo, nego ću čim prije ići se malo baciti što špinu koji izgleda. Ovdje moje čišće. Znači da se mora da malo pokažem. More ovdje lijepo čisto. Bistro. Ne znam koliko se vidi, ali puše danas, dosta puše, pa su valovi zapljuskivali ove jedne strane čamca. A za nas da će vjerojatno mene. Čujemo se.